Povijest jedne zajednice ne čuvaju samo službeni dokumenti i arhivi, već i ljudi koji godinama bilježe njezine priče, uspomene i tragove. Upravo s tom idejom predstavljen je 8. svezak antologije Ukrajinci Hrvatske, materijali i dokumenti. Opsežno izdanje koje donosi radove autora iz Hrvatske, Ukrajine i drugih zemlja, te svjedoči o bogatoj povijesti i suvremenom životu ukrajinske zajednice na ovim prostorima. O tome kako je nastao ovaj jedinstveni projekt razgovarali smo s njegovim urednikom. Kao što vidite ovdje je 8. svezak ili 8. tom. I antologija koja je još nastala, prva je bila izdana 2002. godine, prvi zbornik smo napravili ili antologiju, kada smo očekivali da predsjednik Ukrajine Leonid Kučma dođe u Hrvatsku. I onda smo na jedan način došli na ideju da napravimo zbornik radova i da kažemo ko su to Ukrajinci u Hrvatskoj, koliko nas ima, kako živimo i tako dalje. Prvi zbornik nastao je s namjerom dokumentiranja povijesti i života ukrajinske zajednice u Hrvatskoj. Ono što je započelo kao jedno izdanje tijekom godina preraslo je u opsežan izdavački projekt koji danas obuhvaća 8 svezaka i 1000 stranica građe. Nakon skoro 20 godina i prije nego što je došlo do ove ruske agresije na Ukrajinu, bilo je obilježavanje 120. obljetnice kako su Ukrajinci došli u ove krajeve u Hrvatsku i susjedne zemlje i onda sam ja došao na ideju da ponovo napravim taj drugi broj, jer mnogi su me pitali, a gdje je, nazvali ste prvi tom, a niste napravili drugi. I onda sam ja u ovih sljedećih 7 godina izdao 7 i ovo je 8. zbornik, gdje sam uključio veliki broj suradnika, tako da je to, znači, sada nastao jedna, tih 8 antologija ima negdje oko 2800 stranica i oko 70 autora. Autori nisu samo iz Hrvatske, nego to su bili poznati povjesničari, čak i instituti i sveučilišta u Ukrajini koji su istraživali ukrajinsku dijasporu koja je višemilionska. Najnoviji svezak okuplja autore iz Hrvatske, Ukrajine i drugih zemalja, te donosi znanstvene radove, eseje, publicističke tekstove i reportaže. Posebna vrijednost izdanja leži u suradnji s ukrajinskim sveučilištima i institutima koji istražuju povijest i djelovanje ukrajinske dijaspore. Uspio sam uspostaviti kontakt, dugogodišnju tu suradnju, čak ima suradnja koja datira još i za vreme Jugoslavije, kada smo surađivali, kada je Ukrajina još bila u sklopu Sovjetskog saveza. I onda se tu uspostavila suradnja i sa njihovim nekim organizacijama, sa institutima i tako dalje, da bi sad u Ukrajini mi surađujemo sa Kijevskim sveučilištem, sa Ivano-Frankivskim sveučilištem, surađujemo u Ludskom Rivne, surađujemo s Lvivskim sveučilištem, Užgorodskim, onda imamo u Ostrovska akademija, imamo institut za istraživanje dijaspore u svijetu koja s nama surađuje. U stvaranju antologije sudjeluju autori različitih generacija i iz različitih dijelova svijeta. Uz dugogodišnje suradnike prisutni su i mladi istraživači i novinari koji nastavljaju bilježiti povijest, kulturu i identitet ukrajinske zajednice. Ovdje ima radova koje se odnose striktno na Ukrajince u Hrvatskoj, koji su povezani s Ukrajincima u Vojvodini i s Ukrajincima u Bosni i to je sve jedno objavljeno. Jako je pohvalno reći da pored mene koji već ima godina, ima još starijih koji pišu, a ima neki koji su otišli u Australiju, u Kanadu, u Sjedinjene Američke Države i oni surađuju s nama i oni nam šalju svoje, to isto objavljujemo, jer su oni rođeni ovdje, ali su otišli živjeti tamo. I drugo, jako me raduje i veseli što je u ovom 8. broju imamo i 2 mladih ljudi, jednog novinara i jednu gospođu koja živi u Vukovaru, živi u Zagrebu, tako da se one već priključuju i to nam je jako drago.
8. svezak antologije Ukrajinci Hrvatske, materijali i dokumenti, donosi 32 rada i 22 autora, te predstavlja jedno od najopsežnijih izdanja posvećenih ukrajinskoj zajednici u Hrvatskoj i regiji. Ističe se kako je riječ o projektu koji ne čuva samo povijest, već i svjedoči o životu zajednice koja unatoč izazovima nastavlja njegovati svoj identitet, kulturu i povezanost s domovinom.